vidjet ćemo kako koristiti naša tri uma i tri mozga, koja svi imamo u glavi, kako bismo napravili trajnu i stvarnu promjenu u svome životu. Jer ako i ti jedan od tih umova i mozgova sabotira i ne razumije promjenu koju želimo napraviti, ona se nažalost onda neće dogoditi. Evo, ja sam došao ovdje na izvor rijeke Jadro pored mog rodnog Splita, kako bih se i fizički uskladio sa energijom protoka, s energijom rijeke života. I ovaj Jadro, kao i svaka rijeka, na kraju zna svoj put, zna kako doći do oceana, do mora i zna kako na kraju predati se oceanu života. A mi u Lici imamo nešto što se zove Dolina Mira i tamo imamo nekoliko rijeka koje su ponornice. Dakle, iako izgleda da nije da svaka rijeka stigne u ocean, ipak i te ponornice opet izviru na nekoj drugoj strani brda i imaju novo ime. I ja često volim kazati kako rijeka ponornica zapravo odražava prirodu našeg rođenja i umiranja na planeti Zemlji. Zato što svaka rijeka ponornica na kraju izvire, opet rađa se novim imenom, pa opet možda ponire, pa izvire, opet rađa se novim imenom, ljudi je zovu drugačije, ali na kraju i ona završi u oceanu.